Evo, već sam rekao i najavio naše današnje goste, to su Aldin Džidić i Samir Mekić. Dobar dan i vama i dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan. Aldine, predlažem da Samiru damo riječ, iskusnije i starije. Gospodine Mekiću, poznato ste premijer ligaško ime, veliko ime fudbalsko u Bosni i Hercegovini. Dugo ste bili u premijer ligi i kao igrač i kao trener, sada pomoćni. Da krenemo polako sa analizom ove protekle sezone. Nekako je sve što se tiče Olimpika kulminiralo tom utakmicom u Bijeljini 3 kola prije kraja. 31. kolo je bilo, ako se ne varam. Hajde da krenemo od te utakmice u Bijeljini. Pa dobro, mi smo otišli na tu utakmicu, spremali smo se čitavu sedmicu, znali smo da nam je ta utakmica ključna. Ako pobjedimo, da imamo šanse u zadnja 2 kola da ostanemo u ligi. Na toj utakmici baš nije sve krenulo kako treba od strane sudija. Počeli su praviti neke greške katastrofalne i što se je moglo vidjeti na snimcima. Mi smo jednostavno dobili upute od uprave da napustimo teren, jer nije nam dosuđen čist 11-terac i više faulova i žuti kartona i crveni, sve igračima koji su trebali sljedeću utakmicu da igraju u Krupi. Znači, ostali smo bez 4 igrača, oštećeni smo za 11-terac i bila je odluka da se napusti teren. Vratili smo se da završimo utakmicu i kada smo došli u Sarajevo, za 2-3 dana došla je obavijest da je sudija dobio prolaznu ocjenu 8-4 i to je prelilo čašu u klubu i ljudi koji vode klub jednostavno su odlučili da istupimo iz lige, da ne nastavimo takmičenje. Mene interesuje jedna stvar. Da li je to jedina utakmica na kojoj su se dešavale neregularnosti po vama, po članovima stručnog štaba fudbalskog kluba Olimpik i po ljudima iz struke? Pa ja sam u posljednje 3-4 utakmice bio na klupi jer došao da smijeni ovog pomoćnog trenera i tako u ovo moje vrijeme dok sam ja bio dešavalo se svašta. Znači, ne samo na našoj utakmici, na i ostalim. Vidjeli smo i Velež da se žalio na suđenje i ostale ekipe, i Mladost, Kakanj, i ne znam još ko još da se žalio. Sarajevo i Željezničari, svi su imali neke probleme sa sudijama. Znači, u posljednjih 5-6 kola stvarno je bilo neregularno suđenje, što je se pokazalo s ovim našim istupanjem da je to prelilo čašu. To, koliko ja znam, da je to i glavni uzrok i razlog zašto je klub odustao. Svakako ćemo se mi vratiti opet na Olimpik i na te stvari koliko će snositi neke račune, ko će platiti zbog ovoga što je Olimpik istupio iz lige. A sada, gospodine Džidiću, vi kao osnivač sindikata profesionalnih fudbalera Bosne i Hercegovine, kako ocjenjujete vi sezonu iza nas? Znamo da se vi borite za prava igrača, ali i prava klubova, da nema jednog bez drugog, turbulentna krajnja sezona iza nas, znamo da mnogi duguju plate svojim igračima. Kako je to sve izgledalo u sindikatu? Mogu slobodno da kažem, nažalost, u kontaktu sam sa svim klubovima, odnosno igrači se konstantno javljaju. Mogu slobodno da kažem, jedina 2 trenutno kluba koji redovno isplaćuju sve obaveze prema igračima su Krupa i FK Velež. Nažalost, svi drugi klubovi imaju problema određeni što je pogođeno pandemijom, virusom. Jako teško je kazati da i klubovima je naravno teško naći sredstva za igrače, za putovanja i sve to, ali mogu slobodno da kažem, najviše igrači tu trpe. Sportski radnici, igrači koji su u klubovima, oni imaju, opet kažemo, obaveze te da i oni kada dođu kući moraju da donesu u svojoj porodici tu platu mjesečnu. Evo, sami smo svjedoci, ako ste danas, ne vrijeđam nikoga, konobar, ako ne primite 5 dana platu, pa vi odlazite u drugi kafić da bi izdržavao svoju porodicu. Nažalost, evo, država nije ta koja shvata naše probleme, država jako malo sredstava odvaja za sport. I naravno, opet kažem, ovi ljudi koji ulažu u nogomet u Bosni i Hercegovini, evo, svjedoci smo i zadnje vrijeme, evo i fudbalskog kluba i Olimpik, evo sad što se sam fudbalski klub Mladost dešava, sve više i više, bojim se da će sve više i više ljudi odustajati od nogometa. A koje su to aktivnosti sindikata? Jer je jasno, evo, da gotovo svi klubovi, kao što rekao ste, samo 2 kluba ne duguju novac. Da li sindikat ima svojstvo nekog savjetnika? Ima li neki pravni lijek? Pa vidite, pošto imamo takvu pravnu državu kako imamo, jako je teško je se boriti, ali evo, hvala Bogu pa su tu FIFA, UEFA koja štiti uz sindikat, naravno, našu krovnu kuću FIF Pro, mi štitimo igrače i svaki igrač je zasigurno da dobije svoje novce. Problem tu je što imamo određeni problema kada je pitanje u nogometni fudbalski savez gdje nemamo arbitražni sud koji bi se rješavao, imamo prvostepenu komisiju, drugostepenu komisiju, imamo igrače strance koji su puno zaštićeniji od domaćih igrača. Znači igrač stranac može direktno da ide odmah na FIFA-u i da dobije spor, dok naš domaći igrač mora da prođe određeni period da bi se dokazalo njegova odgovaranja. Naš primarni zadatak... Da li to znači da fanimo, ukoliko se ne varam, ima određena potraživanja i da on preskače jednu stepenicu, odmah ide na FIFA? Preskače dvije stepenice, dok bi domaći igrač morao čekati prvostepenu komisiju koja se mora donijeti u roku 30 dana i drugostepenu komisiju koja se također donosi u roku 30 dana, već i naš igrač bi izgubio već 60 dana, upitno bi bilo da li bi mogao da nađe klub, dok evo smo uzmijeli sa njima već, on odmah direktno ide na FIFA-u i odmah postaje slobodan igrač i tu se dokazuje ko je u pravu. Dobro, mi ćemo se opet vratiti na Olimpik. Koliko je ovo utjecalo sve na rad kluba? Znamo da je Olimpik bio u jednom uzletu, bar kada su u pitanju omladinske selekcije, sve tri selekcije su bile u Premier ligi. Kolika je šteta za sve kategorije, jer ste vi, kao što sam već rekao, koordinator omladinskog pogona i jedan od najzaslužnijih što je klub došao, bar u omladinskim selekcijama, tu gdje jeste? Pa sigurno je velika šteta. Mi smo imali oko 22 selekcije se takmičile u raznim kategorijama, od kantonalne lige, od federalne lige i Premier lige. Mislim da u narednom periodu gubimo 3 selekcije u Premier ligi, jer već su nam suspendovali ekipe i nismo se mogli takmičiti zadnja 2 kola. Mislim, neko mora snositi odgovornost, jer sa 350 dječaka, gdje ćemo mi sada, znači neko mora da snosi odgovornost zašto su ta djeca uskraćena za ta zadnja 2 kola. Ako se je desilo to prvom timu i seniorima, mislim da je greška da se djeca suspenduju. Ko je jednostavno odgovoran za takvo stanje u ligi? Šta zamjerate savezu? Pa ja sad ne mogu da pričam o njihovim greškama i našim greškama. Mi jednostavno mislim da su trebali dati priliku djeci da završe sezonu i da djeca imaju prednost uopšte u svim sportovima, da imaju prednost u odnosu na seniore. Jer mi faktički treba da opstane ova djeca, da nisu na ulici, da ih guramo u prave stvari, u sport, da budu bolji ljudi, a ne da sada, gdje ćemo sa 350 dječaka? Većina ih mora napustiti klub jer nemamo selekcija. Da, čini mi se da će ima neka fuzija, ta mogućnost neke fuzije sa Igmanom, sa Iliđe. Pa mi smo već u toj fazi, svi će treneri ostati da rade sa ovim selekcijama. Imamo problem sa juniorima i kadetima koji ima otprilike po 100 juniora i kadeta, a imamo samo po 1 selekciju. U tim selekcijama imamo problem, bit će odliv djeci sigurno. Gospodine Džidiću, tokom sezone smo često slušali o neregularnostima, te ne valja ovo, te ne valja ono. Da li su klubovi trebali biti malo glasniji, jače podići svoj glas, pa na kraju krajeva možda i neko još da uradi taj radikalni potez poput Olimpika i napusti ligu, ako je to baš toliko loše? Pa, iskreno da vam kažem, dugi niz godina sam sudionik ove lige i znam da od samog početka osnivanja ove zajedničke lige, pa čak i ranije, znamo da su bile mnoge neregularnosti. Samim time, sve dok klubovi ne dignu svoj glas, ne možemo, kao pojedinac, evo sad govorimo da li je to Olimpik, da li je to Mladost kod Kaknja ili neki drugi klub. Nećemo ništa učiniti sve dok se klubovi sami ne probudi. Međutim, mogu da shvatim neke klubove koji su ljudi u izvršnom izvršnom odboru Saveza. Naravno, oni tu gledaju svoje neke interese, kakve interese, slovno da kažem, neki postavljaju svoje sinove za trenere u reprezentaciji, neki dobijaju tendere, slobodno ja to mogu da kažem, ja se stvarno ne bojim nikoga i ničega, ali moja riječ ne znači ništa ukoliko se klubovi ne probude, ukoliko ti ljudi u izvršnom odboru Saveza, ukoliko budu gledali sebe, a ne ovu djecu koja su tu ne samo u Sarajevu i u Banja Luci, u Mostaru. Ja mislim da bi nam trebala biti prioritet ta djeca i mi smo ta liga koja ima zasigurno talente, koja uz dobar rad u omladinskih pogona ne možemo očekivati dobrog igrača da izbaci iz omladinskih pogona ukoliko je treneru plata 600 ili 700 maraka, kako će se on posvetiti toj djeci, kako će odvojiti taj, naravno da svaki taj trener onda gleda da stavi igrača nekog kojim je bogat roditelj da bi on tu uzeo neki novac. Zasigurno zato i nemamo kvaliteta ni omladinskom pogonu. Da li problem predstavljaju način izbora funkcionera u Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine? Eto, izbori su bili, ako se ne varam, u februaru, početkom ove godine, pa su tako smo dobili neke članove izvršnog odbora za koje su lobirali, čak i pojedini članovi iz kantona Sarajevo su rekli da su Srbi i Hrvati, recimo, zaslužni što je izabran neko ili drugi. Da li je taj proces izborni u Fudbalskom savezu adekvatan i onako kako treba? Pa mislim, sam bruka je samo te da klubovi poput Sarajeva i Željezničara nisu imali čovjeka, uslovno da kažem, nekog sposobnog funkcionera da ga postavi u izvršni odbor. Opet gledamo kako se ljudi vrte, evo sad ću krenuti od kantona Sarajevo i dugi niz godina, evo sam sam sudionik dole u Zeničko-Dobojskom kantoru, Mohamed Begakće je dugi niz godina bio i tako, evo uzmijemo Cazin gore Krajinu, uzmijemo Srednjobosanski kanton, kakvi nam ljudi vode savez, odnosno izvršni odbor koji je glavni tu. Mogu slobodno kažem ni ove sljedeće godine da ne vidim nikakvu promjenu. Stvarno ne vidim nikakvu promjenu iz tog razloga jer se sve politički dešava, sve se lobira, da li je to kroz HDZ, SDA, da li je to kroz SNSD, nebitno, ili druge neke stranke. Zasigurno politici nije mjesto tako u sportu. Politici nije mjesto u sportu, ali čini mi se da smo imali uplitanje politike prilikom izbora predsjednika saveza, isto tako prilikom izbora selektora. Ja zasigurno neću reći da je, evo, bio je 8 godina gospodin Begić tu, evo sad je Vico Zeljković, vjerujte, svaki čovjek koji uradi dobro za sport, za boljitak naše djece, da sutra imamo kvalitetne terene, kvalitetno suđenje. Evo i omladinskom pogonu smo svedoci da se u juniorima ti kradu, mogu slobodno da kažem, namještaju utakmice da bi ostali. Evo ta djeca, znači, koja su do 19 godina, kada već u toj kategoriji namještaju utakmice, šta očekivati? Evo već gospodin Đedić pričao o tim utakmicama omladinskih selekcija, o nekim namještanjima suđenja. Gospodine Mekiću, imamo li razloga da se bojimo za budućnost fudbala s te strane, suđenja i neke druge stvari, samim tim što je došao Vico Zeljković na čelo saveza, a Borac odmah postao šampion Bosne i Hercegovine? Pa ja ne bi tako... Ja bi krenuo od... U moje vrijeme, kad smo mi igrali, bilo je suđenje stvarno lošije nego sada. Bilo je dobrih sudija, ali bilo je suđenje lošije. Teško je bilo osvajati bodove u gostima. S ovim vremenom u zadnjih 10-ak godina vidjeli smo da mogu ekipe pobeđivati u gostima i da je suđenje bilo dosta dobro i popravilo se iz godine u godinu. Sad, u ovo zadnje vrijeme, suđenje se vratilo unazad 20 godina i bojim se da idemo u jednom drugom smjeru, ponovo da se vraćamo na početak prije 20 godina i da neće biti dobro za ovaj fudbal. Drugi dio emisije iza naslova. Danas pričamo o BH futbalu. Za one koji nisu od početka sa nama, naši gosti danas, Aldin Džidić, osnivač sindikata profesionalnih futbalera Bosne i Hercegovine i Samir Mekić, koordinator omladinskog pogona futbalskog kluba Olimpik. Jedan i drugi ste igrali u određenim fazama svoje karijere Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Zato, evo prvo pitanje za gospodina Džidića. Koliko se fudbaleri, koliko imaju veća prava u odnosu na taj period kada ste vi igrali? Kako su bili tada kašnjenja plata? Da li ih je uopšte bilo? Kako su bila vršene isplate? Bio je ogroman mobbing nad samim igračima, stvarno. Jako teško je bilo naplatiti svoje novce. Sam su svjedoci da i u tom periodu mnogi, slovno da kažem, mafijaši su vodili klubove i bilo je određen mobinga nad samim igračima. Hvala Bogu, evo, to je se promijenilo da sada, evo, naši primarni cilj kroz sindikat profesionalnih fudbalera u Bosni i Hercegovini i samo da zaštitimo ne samo fudbalere, nego i nogometašice i trenere. I zaista, evo, pokušavamo kroz ovaj niz godina koji sam ja tu, evo, već 5 godina od kako je sindikat osnovan, da zaštitimo koliko je to moguće. Ja moram reći jednu stvar. Ja sam razočaran brojem, malim brojem onih koji su članovi vašeg sindikata. Ne mogu da vjerujem jednostavno da fudbaleri ne žele da budu članovi nekog sindikata koji u potpunosti štiti njihova prava, pogotovo što im je to sasvim pristupačno kada poredimo sa periodom u kojem ste vi igrali, nešto stvarno nelogično. Sami fudbaleri, nažalost, nisu odgovorni. Imamo stvarno i odgovorni fudbalera koji stvarno svoje obaveze prema sindikatu u redu. Koji je to broj fudbalera koji su članovi sindikata? Pa, znači, članovi sindikata koji su, evo, imamo 150 nekih fudbalera koji redovno plaćaju sve obaveze. Što je zaista malo, ako znamo da je roster jedne prve ligaške ekipe ima 30 fudbalera. Ali uzmemo u obzir ostalo da mi imamo zaista 600 članova, opet kažem, imamo ti redovni 150 članova koji plaćaju te članovnu. Opet želim da kažem da zaista i pored toga mi nastojimo da zaštitimo svakog fudbalera, da im ukažemo koliko ta organizacija znači samo za njih i za budućnost njihovu, jer sami znamo se dosta, evo, ja i gospodin Mekić, kako karijera brzo prođe. Ja zaista svaki put kada imam neki sastanak sa igračima, pokušam da im doprijem sigurno da bi shvatili to da igračka karijera vrlo brzo prođe i da mnogi igrače pogube poslije igračke karijere. Gospodine Mekić, isto pitanje i za vas, kako je to bilo kada ste vi nosili dres, evo, Željezničara, na primjer. Da li su te isplate bile redovne, kako su se vršile? Niste imali ovako neku mogućnost preko sindikata da naplatite ono što potražujete? Pa evo da kažem, što se tiče mene, ja sam, ostalo sam mi dugovanje oko 70.000 od klubova koju nikad nisam naplatio, a nisam ni tužio jer prije nije bilo ni načina da se izvuku par. Znači, ono, kad su ti dužni, to si jednostavno zataška ovamo, tamo, ovamo, tapšuju te po ramenu, bravo majstre, ideš dalje. Mislim da je sad ovo puno bolje za igrače i za trenere i uopšte za sportiste, što je gospodin Džidić pokrenuo ovaj sindikat. Mislim, imaju svoje prava, imaju načina da izvuku svoje pare. I mislim da se nikome ne može ostati dužno ako se budu pridržavali pravila. Igrači se malo boje da uđu u ovo sve, boje se klubova, boje se svog statusa u klubu. Treneri isto tako, svi se boje na neki način, izgubit će posao, ali vjerujte mi, ovo je prava stvar i da je to bilo u naše vrijeme, puno bi više para bilo za igrače i onako smo bili kvalitetni i kvalitetnija je bila prije liga. To je moje mišljenje jer su iz naše lige išli igrači i u Marseille, i Škoro, i u Nant Mešić, i iz ove lige. Znači, moglo se ići svugdje. Dok je sada vrlo teško, vidimo naši igrači gdje idu, trebaju preskočiti 3 lige da bi došli do neke lige kvalitetne. Kako će ovo utjecati na reprezentaciju, ovakav status lige, ovakve stvari koje se dešavaju u ligi, te suđenje, te isplate, te sve ove turbulencije, te izbacivanje iz lige, svjedoci smo raznih stvari, mahinacija? Mislim, u skorije vrijeme da ljudi moraju, da se moraju probuditi, jednostavno ljudi koji vode klubove, da moraju praviti neke sastanke, da moraju više ići prema savezu, da se riješe neke stvari, jer bojim se u budućnosti da će ljudi odustajati od sporta, da se neće ulagati u sport i bit ćemo svi gubitnici, kako u omladinskim selekcijama, tako i u seniorskom futbalu, jer mislim da jedno drugo vuče. Ova djeca trebaju imati neke uzore da bi se bavila sportom. Sad u ovom trenutku, a ako nam je neko uzor da osjetimo da smo pokradeni u juniorskom, jer sam ja vodio juniore u prošloj polusezoni i sad ovaj kraj sam vodio juniore, toliko je nepravilnosti bilo u suđenju. Čak u nekim utakmicama i dolazilo je po 10 minuta da se ranije svira kraj, što je apsurd. Kamere kasnije ne dođu na početak utakmice, pola sata, to su takve krađe bile u Dakle, niz neregularnosti, neispravnosti. Gospodine Džidiću, postoji li mogućnost da aktuelni saziv izvršnog odbora pozove Vicu Zeljkovića na odgovornost ukoliko se nastavi sa ovakvim stvarima? Ili mislite da su to poslušnici koji će dizati ruku za... Pa malo prije sam kazao, nebitno da li je to Vico Zeljković, ja vedim Bekšinu, neki treći čovjek tu, zasigurno oni kada se skupe, to su ljudi koji su, evo, sam su svjedocim, gdje su prvo bili bošnjački taj dio, slobodno mogu kada nađen, bio je protiv selektora i znam kroz par sastanaka, kroz par obećanja koje imam čvrste informacije iznutra, da je se desilo to da je bošnjački član predsjedništva glasao za selektora, što mogu da kažem slabi su im karakteri. Postoji li mogućnost da reaguju FIFA u UEFA? Pa, vidite, imam informacije isto tako čvrste da naš savez je pod prismotrom FIFA i UEFA, da je što se tiče, evo i mi kao sindikat smo prijavili naš savez i prijavili su još neki klubovi, baš iz tih razloga što imamo tendere neke koji dobivaju ljudi iz fudbalskog svijeta, slobodno mogu da kažem, i počeš od tendera opreme, maski neki, šta ja znam tamo, ne da ulazim u te detalje, ali evo, da se vratimo evo, slobodno da kažem, na mladu reprezentaciju, da li je to reprezentacija u kojoj igraju najkvalitetniji ili nije, evo, uzmijemo u obzir da je 6 igrača pozvano iz fudbalskog kluba Borac, odnosno evo sa Krupom i fudbalskim klubom Željezničar Banja Luka, 10 igrača imamo iz Banja Luke. Opet kažem, dok klubovi šute na sve to, dok njihovi mladi igrači, evo imamo mladi igrače i drugim klubama koji su igrali, a koji nisu pozvani, dok je klubovima svejedno na to sve da njihov mladi igrač nije pozvan, mislim, zašto bi neko drugi žalio se. Olimpik je napustio ligu, Mladost je od danas potvrđena drugostepena komisija za licenciranje, da Mladost definitivno neće igrati Premier ligu naredne sezone. Fudbaleri Slobode su objavili neke duple ugovore, takvih imaju i u ostalim klubova. Ko su najugroženiji ti klubovi? Možemo li ih onako reći, ko je to najveći problem u BH fudbalu? Ako sami neće da se oglasi. Najveći problem. Pa evo ja kažem, dva problema koje nemamo je Krupa i fudbalski klub Krupa i fudbalski klub Velež Mostar. Ovo ostalo je sve problem. Sve problem znači? Sve problem. Nažalost, nijedan klub nema sistem. Uređen neki sistem da kaže, evo, baziramo se, evo, neko vrijeme se fudbalski klub Sarajevo baziralo na akademiju i vidio smo da je to dalo izuzetno dobar rezultat. I onda se odjednom akademija ta ugasla, slobodno mogu da kažem. Ja samo mogu da kažem da ukoliko budemo mi i dalje dovodili polovne igrače koji ne igraju u susjednim zemljama, Srbiji, Hrvatskoj, zasigurno da ova liga neće nikada napreduje. Zasigurno nijedan naš klub neće dočepati nekog evropskog natjecanja. Imamo talenata u Bosni i Hercegovini, samo trebamo uz kvalitetan rad, u omladinskim pogonima i uz veće plate, naravno, trenerima koji to vode i neki sistem da poredamo i Jedino tako možemo. Gospodine Mekiću, može li BiH fudbal preživjeti ljude na rukovodećim funkcijama koji nisu šutnuli loptu? Pa teško mislim. Teško mislim da trebaju doći stručni ljudi na sve funkcije, kako u savezu, tako i u klubovima, koji znaju šta je fudbal i koji znaju šta je sport. Da se jednom za navijek to riješi, da bi se krenulo pravim putem, znači moraju poznavati šta je u suštini sport samim i šta daje taj sport, a ne samo da se sve gleda kroz neke druge stvari. Hajde da završimo sa nekim lijepim temama ovu emisiju, pošto na vrijeme ističe. Danas fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine igra utakmicu protiv Crne Gore. Hajde napravimo neku prognozu kratku, pošto još imamo minut do kraja. Gospodine Džidić. Pa moja prognoza je da ćemo pobijediti 3-1. Može neke strelce? Ne znamo još niko će igrati, kakav će sastav biti, dosta mladih igrača. Gospodine Mekiću. Mi svakako navijamo za našu reprezentaciju i očekujemo pobjedu. Imamo puno svojih prijatelja tamo u reprezentaciji i prognoziram 2-0 da ćemo pobijediti. Đeko će dati gol.